Ko je lud, ne budimo drug. Ko se slaže s tim? Ja vama ovo predavanje danas ne moram onda držati. Jer ste vi svoje etikete očito odlijepili. Ali, ako ćemo biti iskreni i pitati sami sebe, recimo, što bi učinili da vaše dijete ili vi sami koji ste mlađi shvatite da vaš partner boluje od šizofrenije i to vam je tajio? Što biste onda učinili? Evo, razmišljajte o tome ovih 18 minuta, a ja ću vas pokušati razuvjeriti u ono što ste pomislili sada kad sam vas pitao. Vjerujem da poznate, da prepoznajete ovu fotografiju i da prepoznajete o kome se radi na fotografiji. Ili možda ovog ovdje čovjeka. Ovo je bio onaj simpatičan s jednom kubankom uvijek u ustima, ali bio je velik čovjek. Ovaj je hodao po mjesecu. I to prvi. Pa nije to baš mala stvar hodati po mjesecu. I to prvi. Ona je pisala. Ono što čitamo i što smo čitali i u lektiri i izvan lektire, svi mi, njega su brojni slušali i uživali u njegovoj glazbi. I njega smo čitali, voljeli ga ili ne voljeli, ovakve ogromne knjižurine je pisao, pa u više tomova. Ali sigurno smo voljeli čitati i ruske klasike. Michelangelo, podsjetit ću vas samo na Davida, na Sixtinsku kapelu. Na njega vas ne moram podsjećati. Čovjek koji je promijenio poimanje umjetnosti, moderne, suvremene umjetnosti. Još jedan. O, njemu je pala jabuka na glavu. Nakon toga je promijenio fiziku. A pogledajte njega. Jedan predivan čovjek koji se nažalost ubio prošle godine. I onda smo svi plakali za njim. Jel uopće možemo zamisliti svijet kakav danas poznajemo bez ovih ovdje ljudi i brojnih drugih ljudi čije imena znamo ili ne znamo? Ovi ljudi koje sam vam pokazao sada na prezentaciji su samo neki od onih koji su bolovali od depresije, šizofrenije ili bipolarnog poremećaja. A negdje, kažu statistike, brojke, vjerovali mi to njima ili ne, da oko 1/4 ljudi čak tijekom života iskusi nešto iz velikog spektra mentalnih poremećaja. Nisu svi mentalni poremećaji teški, poput šizofrenije, depresije, bipolarnog. Neki su lakši, s nekima se sami možemo nositi. I taj spektar je ogroman, ali kao i ova brojka. I sad otprilike pogledajte, 1/4 ove dvorane ovdje. Ljudi koji će možda tijekom života oboljeti od duševne bolesti ili imati nekakav mentalni poremećaj. Ja sam siguran da svi vi znate nekoga tko boluje od duševne bolesti. Možda neki od vas imaju u obitelji nekoga, prijatelja, susjeda. Onda isto tako znate da se uglavnom njihove obitelji njih srame. Skrivaju ih. Oni se skrivaju. Zatvaraju ih ponekad čak i u neke podrume. Ili u neke bolnice. Koje su što dalje? Tko je lud, ne budi mu drug. 7% prevalencija depresije u Hrvatskoj. 300.000 ljudi. 200.000 ljudi koji imaju problema velikih sa alkoholom. Koliko je to još njihovih obitelji, žena, djece, koji također, naravno, su dio te priče. Dakle, ja ovdje ne govorim o izoliranim slučajima, rijetkim bolestima ili rijetkim stanjima, koja se pojave jedanput u 10 godina u kliničko-bolničkom centru Zagreb. Govorimo o nečemu što je tu. I ovdje, u ovoj dvorani ovdje. Htjeli to priznati ili ne? Pogledajte dalje. Želim vas podsjetiti da stigmu mentalne bolesti, ovo čemu vam danas želim govoriti, generiraju između ostalog mediji. I svi smo imali priliku čitati bezbroj naslova vezanih uz ovo što se nažalost dogodilo sa Andreasom Lubicom, ali naslovi koji su sugerirali kako je to čovjek koji boluje od depresije i zato je opasan i zato je uzeo avion i zabio se u planinu i ubio 149 ljudi u sebe. I takvih naslova je bilo bezbroj. Koliko god hoćete, po cijelom internetu, svim medijima, na svim portalima. Ali pogledajte ovo, osim tih 149 ljudi koje je on ubio, ne zato što je bolovao od depresije.
taj čovjek je pokosio zbog ovakvih medijskih natpisa još milijune ljudi koji boluju od depresije. Jer su ljudi odjednom dobivali sugestiju da onaj ko boluje od depresije je opasan, jer će uzeti avion i zabit će se u nekakvo brdo, jer će uzeti auto, jer će ne znam što napraviti. I to je priča o stigmi. To je priča o bezbroju ovakvih novinskih natpisa. Pogledajte što sugeriraju. Schizofreničar. Na psihijatriji je izbo majku. To su neki ljudi koji vas čekaju iza čoška i zabit će vas nekakvom palicom i koje onda treba što? Izolirati. Sakriti što dalje od društva jer su opasni. Još jedan naslov. I takvih naslova koliko god želite. Pogledajte ove iskasapio. To su tako teške riječi. Ovdje, kada smo osnovali Centar za destigmatizaciju i prevenciju duševnih smetnji na Medicinskom fakultetu i stavili na grupu koja ima 5000 mladih studenata medicine i doktora, onda jedna osoba se osjetila pozvana ovako nešto komentirati. Radi se o doktorici medicine, profesorici. Mene je zapanjalo kad sam pročitao ovakav jedan komentar, koji nema naravno veze ni sa znanošću, ni sa strukom, a najmanje sa čovječnošću. I ovo su neke slike koje nam stalno i uvijek generiraju mediji. Imali smo priliku gledati ovakve filmove. Ali poruka je poprilično uvijek slična o nekim čudacima i ljudima koje se treba kloniti. Međutim, stigma o kojoj vam želim govoriti danas, u neka antička vremena predstavljala je nešto sasvim drugo. Bila je fizički marker, fizičko obilježje neke nemoralne radnje u to vrijeme. I onda su ljudima odsjecali dijelove tijela, noseve, ruke, ovisno o tome ako su učinili nekako krivično, kazneno djelo. Danas stigma više podsjeća na nešto ovako, jer nije onako fizički vidljiva kao nekada. Danas više, bar u zapadnim društvima, ne odsjecamo ruke, noge, noseve, uha, ne znam što. Ali vidljiva je na jedan drugi način. Mene asocirala ova etiketa na ovo. Jel možda netko zna što je ovo? To je dijagnoza. Ovo je dijagnoza schizofrenije. Etiketa koja se ne vidi, ali kad je jednom trenutku dobijete, ne možete se riješiti cijeli život. Isto kao i ona cura koja nije imala nos. Imate je tu negdje naljepljenu. Cijeli život. Međutim, ljudi nisu dijagnoze. Jel se slažete sa mnom? Ljudi nisu brojke. Ljudi nisu šifre. Ljudi nisu klasifikacije. Ljudi su puno više od toga i ja želim zato, jedino što želim da ponesete s ovog predavanja, kada sljedeći puta kažete riječ, ma onaj moj susjed, šizofreničar Marko. Samo promijenite malo u izrazu i verbalizirajte to na način, onaj moj Marko susjed, osoba koja boluje od šizofrenije. Dakle, nema šizofreničara, nego ima ljudi koji boluju od različitih bolesti. I by the way, šizofrenija nije po pravopisu točno, schizofrenija je. Dakle, taj naš Marko, Pero, Ante ili koji već prijatelj, susjed, dečko, cura, suprug je osoba koja boluje od neke bolesti. Ako tako verbaliziramo, ja vas molim, kad izađete iz ove dvorane, da se sjetite samo toga. Dajemo priliku tom Marku, Ivani ili bilo kome drugom da je nešto više od svoje bolesti. Da taj Marko nekoga voli, da se želi školovati, da želi negdje raditi. Dajemo mu priliku da je puno više od svoje etikete, šifre ili dijagnoze koju je u nekom trenutku dobio jer je obolio. Jer je mozak, kao i svaki drugi organ, valjda ima pravo oboljeti. Pa ako možemo oboljeti od infarkta srca ili dijabetesa, gušterače, nije uopće bitno čega, valjda imamo pravo i taj organ oboljeti, kao što ima pravo taj čovjek da ga naravno liječimo, da mu pomognemo, da mu olakšamo njegove tegobe. Ako ćemo iskreno, svaki dan ovo koristimo. Ma onaj kreten, ma narkoman. Ako ćemo iskreno, evo koliko vas je u zadnjih tjedan dana reklo ili pomislilo nešto na tu temu ili bezbroj takvih atributa koji stalno koristimo. Luđak. Luđak. A ne razmišljamo zapravo o tim ljudima. Ne razmišljamo što s takvom etiketom tim ljudima činimo. A ponavljam, to nije izolirani slučaj 1 na 10.000 u 10 godina. Nego su to ljudi koji su u ovoj dvorani. To su ljudi koji su u ovom gradu ili u ovoj državi ili bilo gdje i bezbroj ih je. I treba im dati mogućnost. I o tome ja želim danas govoriti ovdje pred vama i senzibilizirati vas. I onda u doba prosvjetiteljstva, kad smo krenuli sa školama, o čemu smo već govorili, krenuli smo i sa izgradnjom ovako velikih ustanova koje zovemo kako? Ludare. Ludare. Upravo tako. Shvatili smo, okej, možda možemo biti malo humaniji, pa umjesto
da ih ostavimo na cesti, ajmo ih spremiti negdje. I onda, znate možda gdje je ovo? Naren Turm, luda kula u Beču. Ali tamo negdje daleko od centra. Napravit ćemo im kulu, vidite 4 kata, lijepo čelije, radijalno, u okrug, okovi. Možete još uvijek ući u nju ako želite, danas je to patološko-anatomski muzej, pogledati kako je to nekad izgledalo i kako su ljudi živjeli, provodili svoj život u tim okovima. I mi svog konja za trku imamo i to nekoliko njih. Gdje je ovo? Naravno da je teško prepoznati jer su ove sve livade danas popunjene sa zgradama. Ali poanta je bila, pogledajte te livade, znači bilo je to daleko od centra Zagreba. Tamo negdje krajem 19. stoljeća, Vrapče. Sinonim za sve i svašta. Danas naravno ustanova koja pokušava olakšati patnju tim ljudima, liječiti ih. Ali ideja u to vrijeme je bila također jasna. Da, budimo humani, izgradimo nešto, ali jednako tako, nećemo to izgraditi u centru Zagreba, kraj Bana Jelačića, nego tamo negdje daleko, vidite, kraj tih livada i polja, negdje daleko. Pa neka tamo budu. Ili možda, što još bolje osim livada i polja? More. Otok. Još će teže pobjeći odande, jel tako? Ovo je prvih 37 pacijenata koji su došli brodom u tada osnovanu psihijatrijsku bolnicu Rab. Ugljan i Dalmatinci imaju svoj otok. Za one svoje. Dakle, ideja je još jasnija. Ajmo još ih izolirati više. Strpamo ih tamo na neki otok, odande će teško pobjeći. Danas je ovo jedna od najreprezentativnijih zdravstvenih ustanova u ovoj regiji. Ali ideja njena nastanka je, kao što vidimo, također ima neku svoju poruku. Dakle, razmišljajmo o tim ljudima. Razmišljajmo da naše predrasude, da naši stereotipi su stigmatizacija koju činimo nad njima. Ali ono što je još teže je autostigmatizacija. Autostigmatizacija kada oni sami prihvate te vrijednosti stigmatizacije i sami počinju shvaćati i razumijevati sebe kao ljude koji su manje vrijedni, kao ljude koji ne zaslužuju posao, ne zaslužuju voljeti u konačnici. Ne zaslužuju liječiti se adekvatno i zato se srame. Ho, ho, ho. Ko bi od vas sada priznao da ide kod psihiča? Da vas čujem. Dobro, ovi dvoje su dobri. Ali pogledajte ostatak ekipe, malo teže. Jer tu je negdje ta sramota. Ma šta je sad sa mnom, nešto nije u redu. Antistigma. O tome vam također želim govoriti. Jer svako od nas je odgovoran i sada ste vi. Meni je jako žao što ste sada slušali ovo predavanje. I jako mi je žao što ste sada svjesni ovog problema, ako do sada i niste bili. Do sada ste se mogli izvlačiti na priču da niste bili svjesni, pa ste mogli govoriti luđak, šizofreničar. Sad kad izađete iz ove dvorane, ako i dalje to nastavite, onda ste vi odgovorni za stigmatizaciju na drugim ljudima, jer sam vas sad ja osvijestio. Antistigma programi su naravno krenuli pogotovo u 20. stoljeću, intenzivno u cijelom svijetu. Philip Pinel, otac psihijatrije, tada je na valovima prosvjetiteljstva oslobodio te ljude od okova. I tako nekako se pokušalo humanije prema njima pristupati. O Freudu, naravno, može se pričati godinama. O Freudu svako ima neko svoje mišljenje, ali sigurno da je on razbijao tabue. I razbijanje tabua je zasigurno donijelo također drugom načinu doživljavanja ljudi koji imaju neke psihičke smetnje. Kemikalije, kakve god da jesu, pomažu otkloniti patnju. Pomažu učiniti čovjeka možda funkcionalnijim nego što bi to bio inače. Ovo je inače prvi antipsihotik sintetiziran negdje polovicom 20. stoljeća. Ako se slažete sa mnom, relativno ružan organ. Pa ne baš ni romantičan. Srce je onako romantično. Srce odmah brže kuca kad vidimo nekoga ko nam se sviđa, koga volimo. Ovo je jedna gnjecava masa od 3 kg koja ima pravo oboljeti. Želim da to shvatite i da dajemo priliku i njemu da oboli, ali da te ljude također adekvatno skrbimo za njih. Dakle, antistigma kampanje, rekao sam već, brojne su u svijetu. Čuli ste naravno i za neke druge, poput kampanje za borbu ljudi koji imaju HIV, AIDS. Danas više nije tako problematično, pa čak i u Hrvatskoj.
čak i ovdje na kraju svijeta na neki način, ali stigma duševne bolesti je teška. Teško je iskorijeniti i svaki doprinos i vaš doprinos je velik ukoliko samo više ne budete koristili atribute šizofreničar i kažete onaj moj susjed Pero je osoba koja boluje od šizofrenije. Mi smo pokušali ovdje u Rijeci, u Karlovcu, u Zagrebu, na Rabu, kroz nekoliko aktivnosti senzibilizirati ljude. Kao što vas ja sada pokušavam senzibilizirati za ovu problematiku, da razmišljate na jedan drugi način o tim ljudima. Ovo je primjer jedne suvremene psihijatrijske bolnice u Nizozemskoj. Takvih će biti, nadajmo se, i ovdje. Ponekad kasnimo, često kasnimo, ali doći će i ta vremena. Međutim, ovo je važno. Ovo je važno. I razmišljati i govoriti. I ne sramiti se. Jedna od takvih kampanja je bila Stani uz mene, koju smo provodili prvenstveno ovdje na sveučilištu u Rijeci. Mislim da je poruka jasna. Stani uz mene. Stani ovdje kraj mene. Ne ispred mene, iza. Neću ja stajati ispred tebe. Nisam ja iznad tebe. Tu stani uz mene. Tu stani uz mene jer smo jednaki, ravnopravni i želim ti pomoći. I onda smo radili različite aktivnosti. Dobili smo i podršku tadašnjeg predsjednika. To je bilo otvaranje. Ovo je bila tribina s ljudima koji boluju od duševnih bolesti, pa su javno odlučili govoriti o svojoj bolesti. Bila je predivna, bila je toliko životna. Interakcija je bila nevjerojatna između publike i njih. I publika je bila naravno sretna jer imala priliku čuti iz prve ruke, ali i oni su bili sretniji jer su mogli doprinijeti i destigmatizaciji svojih bolesti. Na Korzu, uvijek smo negdje pokušavamo neku interakciju napraviti. Rekao sam i spomenuo sam psihijatrijsku bolnicu Rab kao jednu od najreprezentativnijih zdravstvenih ustanova danas ovdje u Hrvatskoj, u regiji. Na odjelu za psihijatriju KBC-a Rijeka, na kampusu opet su se studenti simbolički potpisivali da neće stigmatizirati. Simbolički neću stigmatizirati više. Tribine. Promocija knjige. Čovjek koji je napisao esej, nekoliko eseja o svojoj bolesti, o svom životu i slao ih je redovito svojoj psihijatrici. I onda je rekao, ok, ja pristajem da se to objavi pod mojim imenom i prezimenom. Ta knjiga je objavljena, promovirana također u sklopu ove kampanje. U Karlovcu, druženje sa građanima, također pokušavanje senzibilizacije. Na kraju smo osnovali ovaj centar za destigmatizaciju. I naravno, ja vjerujem da ćete svi sad uzeti svoje mobitele i lajkati ovaj naš Facebook page, Stani uz mene, jer tu dalje nastavljamo promovirati ovu priču o kojoj vam danas govorim. I završit ću sve skupa s ovim čovjekom. Možda znate tko je to. Teško ga je ovako prepoznati, ali siguran sam da će ga ovako svi prepoznati. I on je umro, nažalost, u prometnoj nesreći ove zime. John Nash. Čovjek koji je bio genijalac. Kao i oni brojni s fotografija na početku, kao i svi vi ovdje. Predivni ljudi. I taj čovjek je poentirao na ljubavi. I ja želim poentirati na kraju s vama. Da je ljubav jedino ono čime zapravo se možemo boriti i protiv stigme i činiti ljude oko sebe sretnima. Hvala lijepa.